Ono što povećava misterij je glasina kako obližnjim zaljevom Kresta operira CIA. Google karte najpoznatije su i najveća riznica digitalnih mapa i karata. Rijetki su dijelovi svijeta koji se ne mogu posjetiti preko te aplikacije. Dostupni su dijelovi čak i Arktika i Antarktika. Nisu sva mjesta otvorena za javnost iz očiglednih razloga. Vlade i tajna društva nam taje puno toga, barem tako vjeruju teoretičari zavjera. Ona se na Google Mapsu pojavljuju pikselizirana, zamućena, ponekad i posve izbrisana, naprosto cenzurirana. Naziva se još i Kantega, a jedan od većih vrhova Himalaje u državi Nepal s punih 6782 metra nadmorske visine. Ono što je neobično je da se na Google Mapsu zacrnije bez ikakvog očiglednog ili logičnog razloga. Ako želite izgraditi tajnu vojnu bazu, tada je možda zamrznuti snježni vrh odlično skrovište, barem tako misle teoretičari zavjera. Na snježno sedlo ljudska je noga navodno prvi put stupila 1964. godine, no postoje brojne glasine kako su se na njen vrh popeli čak i nacisti tijekom Drugog svjetskog rata, koji su tamo otkrili NLO bazu i područje za razna testiranja. Teorija je da je ovo mjesto zacrnjeno na Google Mapsu kako bi se sakrio tajni ulaz u planinu i spriječilo ljude da istražuju lokaciju poznatu po brojnim viđenjima neobičnih letjelica koje sliče izvanzemaljski. Na vrhuncu napetosti hladnog rata, američka je avijacija vodila strogo povjerljivu akciju nazvanu Chrome Dome, u kojem je zrakoplov B-52 letio sa zapanjujućim arsenalom nuklearnog oružja. Operacija je otkazana kada je bombarder pao 1968. godine, dok je uzlijetao iz aerodroma Thule na Grenlandu, a velik broj ljudi je uvjereno kako je područje slomljene strijele pikselizirano naspram svoje okoline zbog toga. Eksplozija je navodno razdvojila led na moru, zbog čega je cijelo područje kontaminirano radioaktivnim plutonijem. Velik dio nuklearnog oružja i zrakoplova nije pronađen, a ekipe poslane da očiste teritorij navodno su stradale od posljedica zračenja. U divljini sibirske tundre postoji područje kod okruga Čukota koje je vrlo jasno izrezano, odnosno copy-paste od drugog područja na Google Mapu, a nitko nije siguran zašto. Prevara postaje očigledna kada se zoomira prikaz, pa su planine odjednom pretvaraju posve ravnu zonu. Rusi se ni ne trude toliko, oni samo zacrne područje na svojim kartama. Ono što povećava misterij je glasina kako obližnjim zaljevom Kresta operira CIA. Teoretičari zavire tvrde kako se tamo nalazi ruski sustav za upravljanje vremenom HARP ili je pak riječ o nekom poligonju za testiranje. Drugi pak misle kako je ta lokacija mjesto masivnih depozita zlata, gdje se rudari kopajući unutrašnjosti otkrili razne mračne tajne. Otok koji je navodno otkrio kapetan Cook, Sandy, se dugo prikazivao kao dio koraljnog mora kod australske obale. Iako se na kartama označavao od 1800. godine, ljudi su shvatili da se na brojnim kartama danas ne prikazuju, a Google Maps je prvo zacrnio lokaciju, a potom je zamaglio. Je li se nešto dogodilo otoku dok su ga skrivali? Fantomski otok službeno je otkriven 2012. kad istraživački brod nije mogao pronaći ništa na koordinatama gdje se trebao nalaziti. Nikom nije jasno kako se na kartama prije prikazivao ili što je to kapetan Cook stvarno pronašao. U središtu pustinje Mojave u Kaliforniji nalazi se Ranch Junction, mjesto gdje se navodno odvijaju vojna testiranja i razni misteriozni projekti. Kroz veliku bazu postoji cijeli niz neobičnih kalibracijskih meta izloženi u geometrijskim uzrocima, dok se na kraju zračne piste nalazi neobičan sustav mobilne opreme za testiranje i vojna vozila. No ono što je najzanimljivije je kako se dijelovi piste očigledno izrezani Google Mapsa ne prikazuju se ni na drugim kartama.